Pozdrav ekipa, nalazim se u Nacionalnom parku Lonjsko polje i trenutno smo na putu da obiđemo jednu stazu koja se zove stazu graničara i među tom rutom ćemo svratiti na spomen dom Jasenovac. Naravno, to je jedna kontroverzna tema već 80. godina kad je već i drugi svjetski rat završio, a među tim kontroverznim temama svi naši se prepiru da li je bilo ovako, da li je bilo onako. Naravno, ja neću pričati o tome kako je bilo, idem vam snimiti to, idem snimiti kako to izgleda. Trenutno prva stanica, evo kao što ćete vidjeti, kao što ću vam pokazati, ovako izgleda mali puteljak. Naravno, kao što možete vidjeti ovdje, i idemo prema turopoljskim svinjama. Turopoljske svinje su jedan od najpoznatiji, ali najmanje rasprostranjenih svinja u Hrvatskoj i najugroženijih. Pa ih možete vidjeti i ovdje u Lonjskom polju, pa tako da kad stignem tamo javit ću vam se. A naravno, i kad uđete u Lonjsko polje u park, vidjet ćete dva podolska goveda koje su također među rijetkima u Slavoniji, također i imaju dva konja na ispaši, divlji konji su također ovdje, pa ću nadam se da sve snimiti u jednom danu i to je to, idemo dalje. Uz komarce ovdje u Lonjskom polju možete naći i na jednu jedinu turopoljsku svinju. Naravno, možda ih vamo bude više neko drugo doba dana, ali evo, idem do trenutno jedne pa da vam kažem nešto o turopoljskoj svinji. Turopoljska svinja je jedna od hrvatskih pasmina zajedno sa crnom slavonskom svinjom i mangulicom. Doduše, potječe od divlje svinje, evropske divlje svinje. Pokažem kako izgleda jedna jedina turopoljska svinja u Lonjskom nacionalnom parku. Evo, kao što vidite, jedna jedina, osim par posjetitelja što su tamo, to je to. Uglavnom, idemo dalje što se tiče parka. Možete i ovim putem, možete i onim, ali radije bih preporučio malo bolji put. Idemo snimiti. Pa vam samo ispričam kojom stazom idem u Lonjskom parku. To je staza graničara, datira još iz doba Austro-Ugarske i Osmanske vladavine. Na ovom mjestu gdje koja staza ova vodi, bila je vojna krajina. Naravno, ti ćete pomisliti na onu vojnu krajinu iz 90-ih, ne, nego onu vojnu krajinu u doba Austro-Ugarske. A također u Lonjskom polju, ako idete sami, može društvo kao ja, pa eto, barem neću biti sam cijelim putem. Također, uz još nešto, nadodao bi da idemo prema osmatrašnici, tamo uglavnom pokušat ću slikati pticu žličarku koja po sam sebi ima nevjerojatan kljun i podsjeća na žlicu, tako da ništa, javim se kad dođem tamo. Evo, kao što možete vidjeti, stigli smo na prvu osmatrašnicu, to jest imitaciju nekada čardaka gdje su graničari uvijek bili na poziciji kad bi Turci napadali. I kao tako nešto ću iskoristiti i priliku za mali predah, ali kao što vidite kako to izgleda. Ovo, ma milina, i onda neko kaže da je u gradu bolje. Ma, pustite vi to. U gradu je bolje samo kad trebate nešto, ali u ovom je spas. Naravno, tu su fotografije raznih životinja koje možete vidjeti u Nacionalnom parku Lonjsko polje. Također ima i zmija, ptice žličarke. Također, evo, jednostavno mir i tišina. Ko to more platiti, rekli bi Dalmatinci.
pola puta smo, ajmo reći, prešli. Doduše, sad se nalazimo na drugoj osmatračnici. Kao što vidite, osmatračnica broj 2. Plus je vani nekih 30 stupnjeva. Ko želi, nek dođe u Lonjsko polje. Malo da uživa u prirodi, jer kažem, nećete požaliti. Ulaznica je 3 eura. I ići ćemo do pristaništa, kao što vi možete vidjeti. Pristanište je tamo. Pa ćemo ići do rijeke Save i onda nastavljamo do Jasenovca. Pa ćemo se možda i uputiti prema Repušnici, ali to ćemo još vidjeti. Tako. Ekipa, evo da sumiram za kraj dana. Posjetio sam spomen dom Jasenovac. Imat ćete video poslije ovoga, to jest. Trenutno idemo na veliki spomenik na posjet svim žrtvama ovog logora, ratnog logora u to vrijeme. Također ću vam snimiti još nešto. Vlak koji je dovozio civile u ovaj logor. Ovo je radni logor koji su nažalost možda i okončali ovdje život, jer mnogo ljudi je ovdje ubijeno. A tako bar knjige kažu, a naravno vjerovat ćemo knjigama, jer kažem, ova tema će izazvati mnogo, mnogo reakcija, ali nema veze. Uglavnom, posjeta Lonjskom polju je dobra stvar ako želite. Također i Jasenovcu je dobra stvar, ali samo ovako, čisto i slobodno vrijeme. 80 godina je prošlo, a dan danas niko nije prestao da to spominje, ko je koga ubio i tako dalje, ali jednostavno, kao ljudi koji se bave prošlošću, ne mogu da ispišu sadašnjost, tako da eto. Uglavnom, evo ovaj vlak, kao što vidite, vagone koji su civili dovoženi ovdje. Naravno, ima ih iz mnogo dijela Hrvatske, čak su i Hrvati ovdje ubijani koji nisu se slagali sa ustaškim režimom ili režimom Ante Pavelića. Pa i naravno od Bosanske Dubice, pa preko Kozare, pravoslavno stanovništvo i tako. I od Židova i od mnogobrojnih žrtava, pa evo pogledajte kako ovaj vlak izgleda. Vagoni su stari, mislim da to nije iz toga vremena, ali kao što vidite, prozori su podikavom žicom stavljeni, nešto strašno. Prva stanica je ovaj, najmoj reći, mini prikaz. Prikaz što se gdje nalazilo. Evo, kao što vidite po brojevima, broj 1 je spomenik, pa onda ide logor, kuhinja i tako. Evo, ostavit ću vam malo da možete pročitati, da vam mogu prikazati. A ono je tamo spomenik je do kojeg idemo. Evo, kao što vidite, kao je na mini karti, tako je označeno tim mali brdima ili udubinama u zemlji. Ovdje je malo jezero
I uglavnom samo ću reći da mi nije baš pravo što sam ovdje i da jednostavno što se događalo, događalo se, idemo dalje i ovo je jedna prilika da vama najavim. Ujedno je ovo kraj klipa. Lonsko polje, definitivno preporuku, dođite, pogledajte, zavisi što vas zanima, ali kažem, Krap je centar Lonskog parka, bar što se tiče ove strane. Također bi volio naglasiti, dođite i Jasenovac, posjetite ako vas povijest zanima. Ulaz u memorijalni muzej je besplatan, kao i fotografiranje koje je dozvoljeno, tako da to je to. Hoću vam samo najaviti iduće putovanje koje je u 4. mjesecu, a to je grad Travnik. Da, u grad Travnik. U grad Travnik idem. To će možda pred kraj 4. mjeseca ili tako nešto. Tako da možete očekivati i Travnik uz, naravno, čak i planinu Vlašić na mom YouTube kanalu. A do tada pratite me ovdje na Instagramu, preplatite se. Pratite me i dalje za više ovakvih videa, za više ovakvih fotografija i to je to. Odjavljujem se i idem polako kući. Idem završiti ovo i to je to. Pozdrav! Kad su nas igrali,